U Krešimirovoj ulici u Rijeci kod kućnog broja 60 jutro su 9 sati dogodila se nesvakidašnja nesreća u kojoj je oštećeno 5 automobila. Srećom nitko nije teže ozlijeđen. Dok se teretno vozilo marke Volkswagen riječkih registarskih oznaka kojim je upravljao 46-godišnji hrvatski državljanin, kretalo iz smjera Brajde prema Mlaki, prilikom prestrojavanja ugrozilo je Golfa. Golfom je upravljao 66-godišnji hrvatski državljanin koji je izbjegavajući teretno vozilo udario u parkirani Renault Captur te se pritom prevrnuo na krov. Oštećena su i još dva parkirana automobila. Vozač prevrnutog Golfa lakše je ozlijeđen te je nakon pružene liječničke pomoći na sušaku pušten kući. Prema izvješću Policijske uprave Primorsko-goranske, materijalna šteta iznosi 24.000 kuna.